povijesni trenutak. Kineski i hrvatski premijer obišli radove na izgradnji Pelješkog mosta, isticalo se prijateljstvo i povezanost. Ministar mora Oleg Butković nije znao reći kad će pristupne ceste biti gotove. Zbog boravka kineske delegacije u Dubrovniku u ova tri dana blokade u prometu. Građanima nije svejedno. Meni su došli čak doma jer imam jedan prozor na Stradunu i popisali su mi ime i prezime. Adio van! Autocesta korak bliže Dubrovniku pristupa se izradi studijske dokumentacije kojom bi se trebalo konačno realizirati prijeko potrebno prometno rješenje. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. U sklopu boravka kineske delegacije u Hrvatskoj, kineski i hrvatski premijer obišli su danas radove na izgradnji Pelješkog mosta. Naglasak je stavljen na prijateljstvo dvaju naroda, ali na važnost mosta kao poveznice hrvatskog teritorija. Strpljenje građana Dubrovnika jutro se ponovno testiralo, te je promet bio blokiran zbog odlaska kineske i hrvatske visoke delegacije na gradilište Pelješkog mosta. Od grada Dubrovnika do ovog mjesta vozili smo se automobilima i brodom više od 2 sata. Cijelim putem slušao sam o važnosti mosta. Smatram da je Pelješki most projekt mira i sigurnosti. On će spajati dva dijela teritorija Republike Hrvatske te olakšati promet. Projekt Pelješkog mosta vrijedan je 520 milijuna eura, od čega se 357 milijuna financira sredstvima Europske unije. Riječ je o projektu koji za Hrvatsku, kada se realizira, ima doslovno strateško značenje, a to je da povezuje jug Hrvatske sa ostalim dijelom Republike Hrvatske. Dakle, simbolički ovaj most osigurat će jedinstvo državnog teritorija. Radovi teku planiranim tempom, te će most zaista biti izgrađen u roku, a obzirom da ga gradi upravo kineska tvrtka, tamošnji premijer iznimno je ponosan. CRBC kao izvođač radova ima znanje i sigurno će završiti projekt na način da on odgovara svim uvjetima potpisanima ugovora. I dok Kinezi rokove i prestižu, u javnosti se neprestano pojavljuju informacije o vjerojatnom kašnjenju pristupnih cesta. Kad će one konačno biti završene, resorni ministar nije znao reći. Mi ćemo projekt završiti negdje u 2022. godini. Da li će to biti točno u isti dan most i pristupne ceste, teško mi je u ovom trenutku kalkulirati, budući da natječaji koje su objavile Hrvatske ceste su podložne i žalbama i odlukama državne komisije na koju ja kao ministar niti politika može i smije utjecati. Ja bih volio da ih nema, ali žalbe su nažalost sastavni dio postupka. Ono što je najbitnije u ovom trenutku da su svi natječaji raspisani, da su za jednu od faza donijeta odluka o odabiru, za drugu fazu projekta, da su predane ponude za treću i četvrtu fazu, one se sada ocjenjuju, evaluiraju Hrvatskim cestama i ubrzo će biti donijeta odluka o odabiru. Inače, pristupne ceste preko Pelješca bit će isključivo dvotračne, te to ostavlja mogućnost da će i pristup mostu biti otežan zbog mogućih gužvi. Nismo mogli i nije dobro graditi autocestu po Pelješcu. Dobro, znači, jedna stvar... Znači autocesta, ono što vi, jeli, što ti građani, ja poštivam svako razmišljanje i naravno graditi autocestu po Pelješcu s koridorom 2 plus jedan zaustavni trak je zapravo nemoguće. Tako da ovo je u ovim okolnostima projekt koji je dobro osmišljen, on je prošao evropsko financiranje, postojali su određeni uvjeti i mislim da svi trebamo biti zadovoljni s tim. Vrhunac današnjeg posjeta bilo je zajedničko pritiskanje puce kineskog i hrvatskog premijera, čime je započelo polaganje najvećeg pilota u podmorje. To je označilo i završetak prve faze izgradnje ovog projekta. Kako kaže izreka, nakon kiše dolazi duga. Zato most kad bude izgrađen, on će izdržati sve vremenske uvjete, ali i biti duga na zemlji. Da je realizacija projekta starog preko 20 godina zaista čudo, ne može se osporiti, kao i brzina njegove izgradnje. Zapinjat će očito onaj hrvatski dio projekta, ceste, za doći do tog mosta. No kinesko izaslanstvo to ne treba brinuti, njihova tvrtka posao radi odlično. Inače, predsjednik kineske vlade zajedno s Plenkovićem i još 15 premijera zemalja istočne i srednje Europe sutra će sudjelovati u samitu Kina plus 16 te poslovnom forumu, a građane Dubrovnika moli se za strpljenje.
Iako su već danima najavljivani povremeni zastoji i gužve u prometu zbog održavanja jednog od najvećih samita u Dubrovniku, većina naših sugrađana nezadovoljna je i negoduje. Ja to nisam osjetila jer živim u blizini, ja sve činim pješice, tako da meni to nije bilo do sad problem. Nadam se da je kratkoročno. Užas. Sad sam čekala preko 20 minuta na domu zdravlja, bila sam vadi krv, nije autobus došao, došla sam tek do bolnici, tamo sam se ukrcala. I gužve stvarno, ovo je previše. Ne znam kako što čine, ali nije to za nas. Grad je premal. I gotovo. Destrigače na sve. Nažalost, ali tako je. Hvala vam. A ništa, moramo. Ono lapa da mora lići pješke. Mislim, ko... Ja sam sretna jer stojim u gradu. I baš me briga. Ali to je zbilja beskorisno, bespotrebno. Mislim, dobro je jedna napisala na fejsu i onaj koji bi bio snajperista ne bi razlikovao Japanca od Kineza i od Koreanca, a kamoli mi. Meni su došli čak doma jer imam jedan prozor na Stradunu i popisali su mi ime i prezime. Adio van! Dubrovnik je ovih dana na svjetskoj mapi iznimno važnih događanja. Odlazimo uživo na Stradun kojim bi trebali ili su možda već prošetali visoki gosti koji borave u Dubrovniku, naravno uz premijere Kine i Hrvatske. Tu je još 15 premijera srednje i istočne Europe. Na Stradunu nas čeka Julija Mačinković koja će nas uputiti u situaciju. Julija, je li se nešto konkretno događa? Lijepi pozdrav Suzi ovdje sa najljepše ulice na svijetu, kako je često zovu. Premijeri u sklopu ovog samita koji su stigli u Dubrovnik, dakle kineski premijer, naš premijer Plenković i premijeri još 15 zemalja istočne i srednje Europe, oko 18 sati i 15 minuta trebali bi se okupiti na Trgu oružja gdje su sada velike snage osiguranja. Nakon toga napravit će jednu zajedničku fotografiju te se prošetati ovdje gradskim ulicama. Nakon toga očekuje ih jedna gala večera u Kneževom dvoru. Catering je već stigao u grad, također su provjeravali svaki kombi koji je donosio hranu. Dubrovnik ovih dana čuva čak 900 policajaca. Oni u civilu, ali i oni u odorama mogu se vidjeti po cijelom Stradunu, ali nekih većih zapreka ovdje u povijesnoj jezgri zapravo i nema. Možemo vidjeti ljude koji slobodno šetaju. Čuli smo već brojne prigovore građana i mi ovdje čekajući uključenje u dnevnik, ali zaista su sve institucije tražile malo strpljenja. Je li Dubrovnik bio prikladan za održavanje ovako velikog diplomatskog događaja na ovolikoj razini, zaista je teško ocijeniti, ali da Dubrovnik već godinama polaže te ispite, zaista nije sporno. Nakon gala večere kojoj, ako se odazove svih 17 premijera, to će biti prvo neformalno druženje u povijesti koje je okupilo tako velik broj premijera srednje i istočne Europe. Nakon toga naše visoke uzvanike, uključujući i župana Dubrovačko-neretvanskog, ali i dubrovačkog gradonačelnika Mata Frankovića, očekuje i nastup folklornog ansambla Linđo, također u Kneževom dvoru. Podsjetimo da će Linđo večeras za visoke uzvanike izvesti isključivo napjeve i plesove sa dubrovačkog područja, a sutra nas očekuje velik dan. Sutra velik dan, vjerujem i uz Dubrovačku televiziju koja će to nastojati popratiti. O čemu je točno riječ, krećemo odmah ujutro. Dakle, sutra je Dubrovnik isključivo u fokusu. Točno tako, već od 9 sati počet će poslovni forum u hotelu Rixos Libertas Dubrovnik. Nakon toga nekoliko sati kreće središnji zapravo događaj, to je Kina plus 16 summit. Između svega toga će se održavati brojni bilateralni sastanci. Očekuje se potpisivanje i ugovora. Prvi će biti potpisan između hrvatskih i kineskih tvrtki o poslovnim suradnjama.
Bila je to, hvala ti Julija, bila je to Julija Mačinković koja se javila sa Straduna iščekujući visoke uzvanike koji će, vjerujem, uživati bez obzira pala noć ili bilo još uvijek dnevno svjetlo, jer Stradun je uvijek uistinu najljepša ulica i najljepše mjesto za biti, a naša Julija je zasigurno ovih dana najsigurnija trenutačna osoba na Stradunu. Mi nastavljamo dalje sa vijestima. Jučer u palači Ranjina je održan sastanak na kojem se govorilo o povezivanju Dubrovnika na mrežu hrvatskih autocesta. Istaknuto je kako će studijska dokumentacija biti gotova u roku od godinu dana. Na sastanku su uz župana Nikolu Dobroslavića i zamjenike sudjelovali saborski zastupnik Branko Bačić i gradonačelnik Mato Franković, te predsjednik uprave Hrvatskih autocesta Boris Huzjan. Pa evo, sukladno zaključku Vlade Republike Hrvatske od 1.2. ove godine, Ministarstvo prometa zadužuje Hrvatske autoceste da pristupe izradi dokumentacije, znači studijske dokumentacije, koja će dati rješenje, prometno rješenje ovog dijela županije. Znači od čvora Metković do mosta Pelješac i od čvora Doli do grada Dubrovnika. Mi ćemo do kraja ovog mjeseca raspisati javni natječaj za isti, rok je godinu dana i aktivno ćemo sudjelovati u tome. Ovo je bio treći radni sastanak s Hrvatskim autocestama na temu povezivanja juga i gradnje dviju spomenutih dionica. Mi želimo biti kvalitetno snažnom prometnicom povezani sa ostatkom Hrvatske, sa preostalom mrežom autocesta u Hrvatskoj i drago nam je da su Hrvatske autoceste odmah pristupile realizaciji zaključka Vlade od 1. veljače ove godine i vjerujemo da će poslovi teći vrlo brzo. Dobroslavić je istaknuo kako je ovaj projekt od iznimne važnosti za Dubrovačko-neretvansku županiju. Nama treba ta prometnica, mi smatramo da je to kao i našem prostornom planu autocesta, ali naravno da ćemo pričekati i pravorijek kako će to ocijeniti struka kroz ovu studiju. Osim istaknute prometne vrijednosti, postavlja se pitanje kolika je cijena cijelog projekta. O cijeni nismo još u ovom trenutku tvrdili, a bilo bi neozbiljno i govoriti o iznosu i vrijednosti radova dok se ne pokaže koja je najoptimalnija trasa same autoceste. Ono što očekujemo kada se doista utvrdi ta trasa, da će se sredstva pronaći u okviru Hrvatskih autocesta, po kom modelu, koliko ćemo moći participirati na sredstva europskih fondova, koliko ćemo s druge strane osigurati sredstva od drugim financijskim institucijama ili pak od državnom proračunu, to ćemo i o tome kada dođe vrijeme, a to je kada se napravi sama studija. Osim spajanja Dubrovnika s autocestom, razgovaralo se i o drugim prometnim rješenjima u županiji. Mi dalje s Hrvatskim cestama radimo na realizaciji brze ceste od Osojnika do Zračne luke i na realizaciji brze ceste od Brijeste do Perne, dakle sa obilaznicom Orebića, i time ćemo uz naše luke koje sad upravo prijavljujemo za europske fondove na Pelješcu, na Korčuli, na Lastovu i na Koločepu, osigurat ćemo tu povezanost koju ova županija treba. Sastanku su također nazočili član uprave Hrvatskih cesta Nikša Konjevod, direktor Dubrovnik cesta Roberto Krile i ravnatelj županijske uprave za ceste Ivo Kaštelan. Županijski savjet mladih osnovan je 2011. Trenutačno je u tijeku treći mandat tog tijela, a drugi predsjednika Romana Radonića. Provjerili smo što sve radi savjet mladih i koliko utjecaja imaju na odluke županije. Predsjednik savjeta mladih kazao nam je kako u šali s kolegama zna reći kako je već veteran na ovoj poziciji, ali i dodao kako su u proteklih 5 godina radili sve po pitanju poboljšanja kvalitete života mladih. Dosta smo radili dakle na prevenciji kod mladih, svjedoci smo dakle štetnih životnih navika, dakle malo se kreću mladi, pušenje cigarete, alkohol, dakle sve ono što u svakodnevici dosta šteti zdravlju, dosta smo poradili na prevenciji, također smo radili na međugeneracijskoj solidarnosti u zajednici, podizali smo svijest o važnosti
pomaganja mladih ljudi starijima i naravno stambeno pitanje koje je u našoj županiji i gradu Dubrovniku dosta aktualno. Radili smo dakle na podizanju svijesti o važnosti boljeg i kvalitetnijeg smještaja za mlade u gradu. Savjet nema mogućnost donošenja izravnih odluka, već samo predlaganje određenih zaključaka. Imamo dobru suradnju sa upravnim odjelima, naravno neke se prijedlozi usvoje, neki naravno ne, oko nekih se raspravlja i dalje, no imamo dobru suradnju sa upravnim odjelima i zaista nemamo nikakvih problema, onako otegotnih nekih baš generalnih, prepozna se ipak, glas mladih se čuje i naravno nastojimo da se to još bolje i intenzivnije bude u budućnosti. Postavlja se pitanje koliko su mladi upoznati s postojanjem ovog savjeta i njihovog utjecaja na lokalnu samoupravu. Jer formalno kad nešto radimo uvijek možemo skupiti jako puno mladih, na primjer 100, od kojih će samo 10 biti zainteresirano, ostalih 90 će provoditi svoje vrijeme na društvenim mrežama i na mobitelima. I naravno dosta komuniciramo neformalnim putem. Dakle, trudimo se da u što ležernijem tonu, da u što opuštenijom nekom džiru među mladima, da im priđemo, pristupimo i da izvučemo ono najbitnije informacije, zapravo ono što je najbitnije njihova stajališta i mjere koje bi trebalo implementirati u radu. U ostatku mandata, istaknuo Radonić, želi ukazati na važnost poduzetništva među mladim ljudima. Smatramo dakle da sama Europska unija i globalni procesi koji se pretaču na nacionalne dosta otvaraju prostora za poduzetništvo mladih, a naravno grad smo takav i županija koja se bazira na turizmu, na poduzetništvu i smatram da bi bilo izuzetno važno kada bi mladi ljudi počeli otvarati svoje obrte, svoje firme i kada bi zapravo to bila jedna od mjera koja bi omogućila ostanak na našim prostorima. Ukoliko imate neke ideje koje želite predložiti, najlakše ih je Savjetu mladih uputiti preko društvenih mreža, poručio Radonić. U moru zanimljivih kulturnih događanja kraj travnja donosi tradicionalnu smotru vrhunskih hrvatskih klapa, festival Aklapela. Više donosimo u kratkome informativnom bloku vijesti. Temeljem odluke o financiranju programa, projekata i manifestacija koje provode udruge i druge organizacije civilnog društva, grad Dubrovnik raspisao je javni poziv za dodjelu jednokratnih financijskih potpora udrugama za 2019. Za ovu svrhu predviđeno je 300.000 kuna, a 40 je okvirna brojka organizacija s kojima će se ugovoriti provedba programa. Javni poziv otvoren je od 5. travnja do iskorištenja financijskih sredstava ili najkasnije do 1. prosinca ove godine. Dubrovački folklorni ansambl Linđo sljedeće će godine obilježiti veliku obljetnicu, 55 godina svoga rada i postojanja. Članovi folklornog ansambla nakon dugo vremena rade na novom glazbenom albumu koji se naslanja na prošlogodišnji program izveden uz ponziju za Svjetski dan glazbe. Upravo snimanjem glazbenog albuma želi se pridonijeti proslavi koja će još jednom potvrditi kako je Linđo puno više od samog plesa. Smotra vrhunskih hrvatskih klapa koja njeguje izvorno klapsko pjevanje i tradicionalno pjevanje a cappella, festival a cappella, održat će se i ove godine i to od 26. do 28. travnja. Tradicija je to koja traje već 8. godinu zaredom, a festival svake godine predstavlja vrsne klape iz različitih dijelova Hrvatske koje se predstavljaju na najljepšim pozornicama grada Dubrovnika i okolice. Sutra od 16.35 ne propustite biti uz Dubrovačku televiziju i emisiju Dokuteka Izgubljeni u vremenu. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Ekipa Dubrovačke televizije bila je na probi Dubrovačkog simfonijskog orkestra. Naime, u tijeku su pripreme za koncert kojim započinje tradicionalni glazbeni ciklus Dubrovačko glazbeno proljeće. Suradnja između dirigenta Marka Tardua i pijanistice Jasminke Stančul započela je prije 4 godine. Prvi sam je put upoznao u Njemačkoj i moram priznati da nisam znao tko je ona, te sam promislio još jedan koncert s pijanisticom. No čim je počela svirati, rekao sam sebi, čekaj, ovo je nešto drugačije, posebno.
I zaista, tako je i bilo. Čak je i suradnja Tardua i DSO-a jednim dijelom započela zahvaljujući pijanistici. Ja sam jednostavno, su me pitali ovdje da li poznam nekog dobrog dirigenta, da im preporučim i tako dalje. Ja sam onda preporučila Marka i eto, te moje preporuke postala ljubav na petu notu i na osmu i na tako dalje. I to mi je nevjerovatno drago, jer mislim da je on jedan izuzetno, izuzetno, prvo što je draga osoba, što je vrlo važno, i treće što je vrlo jedan dobar i pošten muzičar i dirigent. Stančul danas radi u Beču i Ljubljani na akademiji s brojnim mladim studentima. U svakom našem poslu napraviti karijeru znamo da danas nije niti jednostavno, niti lako. Za to je potrebno ne samo da se čovjek rodi talentiran, nego i nevjerovatno puno rada i da ne zaboravimo vrlo, vrlo, vrlo puno sreće. A to ja pretpostavljam da svako isto dobije sa nekim rođenjem tu sreću. Ova godina u Dubrovačkom simfonijskom orkestru bit će posvećena Mozartu, pa tako i koncert koji će se održati u crkvi Male Braće s početkom u 20:30 ovog petka. U programu Dana kršćanske kulture u Atriju Palače Sponza postavljena je izložba Arhitekt Carlo Fontana i kasno barokne transformacije grada Rima. Fontana je značajan za arhitekturu naše obale i Dubrovnika, o čemu više donosimo u nastavku. Carlo Fontana, veliki je arhitekt rimskog baroka koji je svojim dijelima preobrazio Rim. Ova izložba zapravo dio je različitih inicijativa koje su bile održane tijekom 2014. godine, odnosno u godini kada je bilo obljetnica smrti Carla Fontane, kada je, osim ove izložbe koje je bilo u Comune di Genazzano, dakle u jednom mjestu izvan Rima, bilo je održani veliki simpozij o Carlo Fontani u Akademija Nacionale di San Luca i sada izašli su zapravo i zbornik radova koji je uredio profesor Bonacorso. Jedna od ideja autora same izložbe bila je da se rad predstavi hrvatskoj publici. U 11. mjesecu izložba je bila predstavljena u Hrvatskom muzeju arhitekture HAZU u Zagrebu i dobar odaziv na koji je naišla zapravo ponukao nas je da upitamo zapravo Dubrovačku biskupiju i kolegu Ivana Viđana, s kojim također surađujem niz godina, da li bi bili zainteresirani za da ostvarimo jednu lijepu suradnju u danima kršćanske kulture i da kako oni su bili vrlo zainteresirani i stoga nam je velika čast zapravo da možemo biti ovdje u Dubrovniku kao gosti upravo Dubrovačke biskupije, jer eto, Carlo Fontana je imao svoje prstiće u realizaciji najvažnije crkve ove biskupije. Donedavno su se u historiografiji isticala 4 velika imena: Carlo Moderno, Francesco Borromini, Gian Lorenzo Bernini i Pietro da Cortona. Historiografija je puno raspravljala o dijelu Carla Fontane, koji kronološki slijedi nakon spomenute četvorke rimskoga baroka. Njegova arhitektura, naime, bila je dijelom barokna, ali dijelom klasična i racionalnija od one koja je prethodila. Stoga će Carlo Fontana zapravo graditi za jedno novo društvo koje ima nove potrebe u drugoj polovici 17. i početkom 18. stoljeća. Naime, tadašnje društvo se transformira i potrebni su novi arhitektonski tipovi koje će upravo Fontana ponuditi. Među ostalim tu su carinarnice, bolnice, zatvori i slične građevine koje će Fontana tipološki razviti. Kon nove konstrukcioni, kon nove tipologije. Fontana je bio ključna figura i uzor mnogim mladim arhitektima iz cijele Europe. Upravo zato Fontana će biti kontaktiran kao savjetnik u izboru arhitekata koji će u nekom svojstvu biti involvirani u rekonstrukciju nakon velikog potresa iz 1667. I to je jedan od razloga zbog kojeg smo doveli izložbu u Dubrovnik. Izložba ostaje otvorena do 22. travnja. Stigli smo do sportskih minuta. Naravno, Davor Lopin mi se pridružio u studiju. Davore, Pituri ipak nisu uspjeli. Suzi, nažalost, Varaždinci su slavili rezultatom 4-3, ali više utakmici donosimo nešto kasnije.
Nogometaši Kroacije nadigrali su Smokvicu rezultatom 5-1 u Županijskoj nogometnoj ligi, a u gradskom rukometnom derbiju 3. Hrvatske rukometne lige uspješni su bili rukometaši Dubrovnika. Više sportskih vijesti u sljedećim minutama. Nogometaši Kroacije iz Gabrila upisali su pobjedu 5:1 na gostovanju kod sportskog društva Smokvica u 16. kolu prve županijske nogometne lige. Slaven je također upisao gostujuću pobjedu i to s minimalnih 1:0 kod Gusara. Domaće pobjede upisali su Konavljanin i Sokol protiv Metkovića, to je Žrnova, te Župa Dubrovačka koja je s 4:0 nadigrala Hajduka. Ljestvicu predvodi Kroacija s 38 bodova, a na začelju je Grk s tek 11 bodova. U posljednjem kolu druge Bočarske lige skupina Jug međusobno su se sastali klubovi iz Dubrovačkog dijela županije. Hidroelektrana je uvjerljivo pobjedila Hajduka, isto kao i Komolac Župu Dubrovačku. Sva 4 dubrovačka kluba tako su zadržala drugoligaški status. Primošten je prvak lige i novi prvoligaš, a iz lige ispadaju Naklice i Unčani. U 13. kolu 3. Hrvatske rukometne lige skupina Jug u Gospinom polju sastali su se rukometni klub Mokošica i druga momčad rukometnog kluba Hrvatske mladeži Dubrovnik. Uspješni su bili igrači Dubrovnika koji su slavili rezultatom 24:15. Najučinkovitiji u redovima pobjedničke momčadi bio je Luka Bevanda koji je postigao 7 pogodaka. U oči 14. kola Mokošica se nalazi na 8. a Dubrovnik na 7. mjestu. U idućem kolu Mokošica dočekuje Zadar, a druga momčad Dubrovnika odlazi u goste Hrvatskom Dragovoljcu. Mlade odbojkašice ženskog odbojkaškog kluba Župa Dubrovačka postale su prvakinje županije u maloj odbojci. U polufinalu su uvjerljivo pobijedile ekipu ženskog odbojkaškog kluba Dubrovnik 1 rezultatom 2:0, a u uzbudljivom i neizvjesnom finalu svladale su ekipu Nove Mokošice 2:1. Najbolja igračica prvenstva je Mija Kulaš iz ženskog odbojkaškog kluba Župa Dubrovačka. Na završnici su sudjelovale dvije ekipe Dubrovnika te po jedna ekipa Župe Dubrovačke i Nove Mokošice. Košarkaši Dubrovnika večeras u Zagrebu igraju protiv košarkaškog kluba Dubrava utakmicu odluke za ulazak u finale doigravanja za pobjednika prve lige. Pobjednik će u finalu doigravanja prve lige igrati protiv košarkaškog kluba Sonik Punta Mika za ulazak u rang više. Utakmica se igra od 19 sati, a evo što je za našu televiziju prije početka utakmice rekao trener Dubrovnika Željko Vreća. Majstorica kao i svaka majstorica, mislim da će presuditi svježina, ko bude svježiji bit će bliži pobjedi. Što se tiče naše ekipe, spremni smo, ali neće biti lako, Dubravu nije lako pobijediti na domaćem terenu, ali da ćemo sve od sebe i svi su zdravi, pa nemam što puno, dobro se poznajemo naravno, mislim da nema tu nekih, očekuje neke zamke, ne sedne s druge strane, ništa, kažem opet inspiracija pojedina igrača i svježina. Mislim da će svježina presuditi ko bude svježiji večeras. Stonotenisači Libertas Marinko Lura poraženi su i u drugoj utakmici finala HEP Super Lige od stonoteniskog kluba Star. Nakon poraza 4-2 pred svojim navijačima, Pjeture su sinoć u Varaždinu poraženi rezultatom 4:3. Star je tako obranio titulu prvaka Hrvatske, dok su Pjeturi osvojili drugo mjesto u prvenstvu i kupu Hrvatske. Za Dubrovačku televiziju rezime sezone dao je Marinko Matulović, predsjednik Libertas Marinko Lura. Što reći o protekloj sezoni, nego da je bila turbulentna. Od početka su nas pratile nedaće već od Evropskog kupa, dakle od eto kupa uzlijedio se Miho, pa poslije toga Japec, pa poslije i na kraju u finalu, dakle kad je došao finale play-offa, ostali smo bez Nevena, dakle je jedna stvarno teška sezona. Mogu reći da su mladići odigrali stvarno fantastično, dali su sve od sebe, pogotovo ovu sad zadnju i predzadnju utakmicu, onu u Dubrovniku protiv Varaždina i ovu u Varaždinu, gdje smo pokazali da koliko vrijedimo i samo nedostaje taj naš treći igrač da zaključimo pa da budemo ono 100% zadovoljni, ali rekao sam i kad smo pričali od početku sezone da je naš cilj igra finale, to smo odradili, ostaje žal za tim ozljedama koje su nas pratile. Jedino što mogu reći da nisam zadovoljan u kupu, tu smo bili favoriti, ostali smo drugi, nažalost u Osijeku je Zagreb bio bolji, to sam ja i govorio da se tu igra jedna utakmica i da tu se igra i do 3 pobjede, dakle bez parova, da jednostavno tu moraš biti
i pogoditi postavu i da se sve skupa odigra najbolje, međutim tu smo malo podbacili, ali cjelokupna sezona mogu reći da je bila sezona turbulentna, ali ipak uspješna. Budite i sutra s nama jer donosimo najavu Europskog judo kupa za senjore koji se održava ovaj vikend u Gospinom polju. Lijepi pozdrav! Očale i ombrela svakako moraju biti rekviziti koje ćete imati i sutra. Naravno, nastavlja se promjenljivo proljetno vrijeme, no više donosimo u detaljnoj vremenskoj prognozi. Sutra će u unutrašnjosti biti pretežno oblačno, povremeno s kišom, u gorju sa susnježicom i snijegom. Ujutro ponegdje magla, na Jadranu djelomice sunčano, a uz više oblaka, osobito će u Dalmaciji mjestimice biti kiše ili ponekog pljuska praćenog grmljavinom. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeverozapadni, u gorju i sjeveroistočni. Na sjevernom i dijelu srednjeg Jadrana puhaće umjerena podnove lebita i jaka bura s olujnim udarima. Duž ostatka obale jugo. Jutarnja temperatura zraka većinom između 1 i 6, na Jadranu između 8 i 12, a najviša dnevna od 5 do 10, na Jadranu između 12 i 16 Celzijevih stupnjeva. Sutra će u našoj županiji biti promjenljivo oblačno uz malu količinu kiše. Puhat će slab jugoistočnjak uz temperaturu zraka koja će iznositi 14 Celzijevih stupnjeva. I u gradu će biti slični vremenski uvjeti, izmjenjivat će se kišna i sunčana razdoblja uz slab do umjeren južni vjetar. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 10 do najviših dnevnih 14 Celzijevih stupnjeva. Iako će se vremenske prilike u subotu polako stabilizirati, u nedjelju i ponedjeljak i dalje postoji mogućnost za malo kiše na dubrovačkom području. Nakon juga u drugom dijelu ponedjeljka zapuhat će bura, a temperatura zraka iznosit će 15 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će i dalje stvarati umjerene tegobe kod meteoropata i kroničnih bolesnika. Jak sjeverni vjetar uz pad temperature može kod srčanih i plućnih bolesnika pridonijeti tegobama od kojih oni inače pate, pa se preporuča dodatan oprez. Pozivamo vas da sutra od 9 sati ujutro budete uz Dubrovačku televiziju i izravni prijenos svečanog otvorenja poslovnog foruma kao i samita Kina plus 16 uz javljanje naših reportera. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik Dubrovačke televizije. Hvala lijepa na pozornosti i želimo vam ugodan nastavak večeri, naravno uz naš program. Srdačan pozdrav!